Jen ima 8 godina i najbolja je učenica u razredu, ali rođena je bez jedne noge. Međutim, to nije njezina jedina nesreća. Jen je rođena u Keniji, a djeca poput nje tamo nemaju nikakve šanse. Ostavljena je u sirotištu mali dom koji vodi hrvatski misionar, Fra Miro Babić, a u kojem inače završavaju djeca s invaliditetom, djeca s posebnim potrebama. Kada je krenula u školu umjesto proteze, Jen je dobila cijev omotanu kartonu. Njezinu snimku na Facebooku vidio je jedan bračni par iz Hrvatske. Odlučili su pomoći Jane da dobije pravu protezu. Ali ono što tek planiraju za svu djecu iz sirotišta, vrijedno je divljenja. I zato će vam Ema Branica ispričati ovu priču. Prvi put sam vidjela za Božić objavu o curici koja je završila školu sa odličnim razred. Ali ona je bila, nije imala nogu, imala je protezu, čak nije ni izgledalo kao proteza. I to je bilo strašno. I to me pogodilo. U ovoj priči je sve sjelo na pravo mjesto potpuno spontano. Jednu od milijun objava na društvenim mrežama ugledale su prave oči. One koje znaju što znači biti zarobljenik vlastitog tijela. Iz kartona i žica i plastike su napravili kao neki produženi cijev. I sada je ona ta mala djevojčica, ona u principu tu cijev, ona gurnula tu malu nogu koja je puno kraća tu unutra i s time hodala. Znači ne može je sklopiti, ne može sjediti. U principu ono poprilično nešto kruto bi rekao ono. Karl jako dobro zna što znači kretanje i sam u kolicima poslovni čovjek koji je uspio u životu usprkos svemu postao je anđeo čuvar ove djevojčice. Jen je jedno specifično dijete, ona nam je došla iz izbjegličkog kampa tu u blizini jer mama se nije o njoj mogla brinuti i imala je problema sa nogom. To jest, Jen ima pola noge samo, tako je rođena s tim. Živi u sirotištu u Keniji. Nisu tamo samo odbačena djeca, već i ona s posebnim potrebama, od tjelesnih oštećenja do onih s teškoćama u razvoju. Tamo imaju obrok, koliku toliku zdravstvenu skrb, krov nad glavom i ono najbitnije, priliku za obrazovanjem. Možda je netko gore u tome svemu zaista imao prste, jer način na koji je Jane upoznala Ivanu i Karla, a Fra Miro Afriku, priča je prožeta nevjerojatnim životnim spletovima. Mi vas sve pozdravljamo. Tu nas sada mi ovdje u Pokreća. Mali dom sirotište u Donjoj Subuki u Keniji. Vodi ga najmlađi hrvatski misionar Fra Miro Babić. Čovjek koji je slučajno čitajući misionarski časopis odlučio postati upravo to. Dobio je dozvolu za misiju. Maštao je o pomaganju u prašumama Amazone. Trebaš dobiti dozvolu iz Rima i ide priprema za to. Znači priprema od 6 do 7 mjeseci koja traje, učenje jezika i naravno učenje o kulturama ljudi, naroda među koje ideš. Ali ponuda za misiju odnosila se samo na Afriku. Bilo je uzmi ili ostavi. I uzeo je. Tek kada je tamo stigao, otkrio je kako njegovo ime Miro na jezicima plemena u istočnoj Africi znači upravo čovjek iz Afrike. Budem iskren, ja sam u samim početcima, tek kad sam stigao, ja sam mislio tek i vratiti se nazad. Mislio sam, neću ja to uspjeti, ali evo, uz Božju pomoć i njegovu providnost, sve to nekako leglo na svoje mjesto. Afrikance iz Bugojna, kako sam sebe naziva, kontaktirali su Ivana i Karl nakon što su vidjeli Jane na Facebook stranicama malog doma. Htjeli su najbolje učenici u razredu pokloniti novu protezu. To nas žive časne, ona se smiješno nas rekla. Ivana, čuli smo da onom čupavom pomažeš. Jer pošto ono si malo dužu kosu za časne, to baš i nije ono tako. Ja kažem pa ne, pa on se lijepo počešlja. Žive na relaciji Njemačka, Dubaj i Hrvatska. Vječno su na putu jer vrlo uspješno vode tvrtku koja izrađuje upravo ortopedska pomagala. Kako je uređena zajednica u kojoj živiš i koje ti mogućnosti pruža, odredit će tvoju budućnost. Uvjeren je Karl koji je nakon nesreće ostao u kolicima. Da sam ja nastradao u Hrvatskoj,
školovan u Hrvatskoj, ja ne bi nikad imao tu priliku koju sam imao, kao što sam osoba koja sam nastradao u Njemačkoj. Znači, ja bi završio isti fakultet, ali društvo koje sam ja odrastao je meni dalo mogućnost da ravnopravno se mogu razvijati. I to je, na primjer, nešto što u Hrvatskoj fali. Sad to projecirate na Keniju. Ono, to je mission impossible. Znači, vi ćete završiti fakultet, ja, i šta ćete nakon toga? I to je nešto, na primjer, ono gdje mi, ono, mislim, trebamo svi razmišljati šta nakon toga. Ono, da, to je jedna priča koju ne treba završiti. Želi im pomoći da se jedan dan zaposle, ali i za početak pružiti ono osnovno, jer tamo kupaonica nema, a djeca s invaliditetom nemaju ni WC. Sad razmislite, morate svaki dan na čučevac. Ali sad je to strašno, vi sad, možemo mi shvatiti, mi smo zdravi i moram na čučevac. Pa dobro, nije strašno, preživjet ću. Ali imamo dijete koje je potpuno nepokretno, koje je invalidskim kolicima i koje doslovno puže do toaleta. A poslije tog toaleta neće oprati ruke jer nema gdje oprati ruke. Izraditi protezu kao prvi korak nije bilo lako, jer svaki invaliditet nije jednak. Proteza mora dobro sjesti, pa je zato protetičar Željko dobio zadatak uzeti mjere na drugom kraju svijeta. Ona je bila dosta sramežljiva kad sam ja bio. Ona nije htjela baš ni da priča, samo je slušala što mora napraviti. Tako da je jedna preslatka djevojčica. Kad smo uzimali mjeru Jane, svi su gledali pozorno, to je bila tišina, niko ništa. I onda smo im posle, kad smo završili to sve, podijelili slatkiše, to je bilo veselje. Znači, jedna čokolada što čini, to je veliko čudo. I kaže, ništa ga nije moglo pripremiti na to što je doživio tamo. Jer tek kad dođemo, vidimo, onda možemo biti svjesni što mi imamo i kako živimo. I koliko naša djeca imaju čak i previše nego što bi trebali imati, ajmo reći. A opet su u suštini nezadovoljni. Željko je samo slao slike na WhatsApp, pa imamo još djece koje bi trebalo pomoć, pa kar ja bi uzeo od sve djece mjere. I tako da smo onda mi, iako tamo ima puno djece, ali nisu sva djeca bolesne, nemaju sve posebne potrebe, ali... Nekako, onda je Karla rekao, pa daj uzmi onda od sve te djece kojima nešto treba, a mi možemo pomoći. Željko cijeli život izrađuje proteze. Anomalije i ozljede sastavni su dio njegovog svakog dana. I nije ga to šokiralo. Šokirala su ga pomagala koja se koriste do trenutka kada ih se više ne može krpati. Ili ona koja uopće ne pristaje u oštećenju. Pa u većini je sve čista improvizacija. Imali su nešto doniranih kolica koja su bila, ne znam, po 10 brojeva veće nego što djeca trebaju, neadekvatna, ali oni što dobiju tim se i služe. Tamo bez novca nema liječnika, a za djecu s posebnim potrebama gotovo nema mjesta jer nema ni uvjeta. 300 milijuna ljudi ondje živi bez vode, a svako 600 dijete umire prije svog 5. rođendana zbog gladi i epidemija. Roditi se s invaliditetom ili bolesti čini težak život još težim, a mogućnosti nepostojećima. Ako imate mogućnosti nešto dobro učiniti, to vas i gradi kao osoba. Ja mislim da je to jedan dio razvoja srca, duše, koje je bitno za svakog. Ja mislim da je to dio nekako karakternih osobina koje bi svako treba imati, koje je normalno odrastao u nekom civiliziranom okruženju. Ja znam da je to kod nas puno ljudima teško, ali su potpuno izbezumljeni sa svakodnevnim brigama i da jednostavno nemaju tu snagu. I mislim da to isto ok. Ali kad imate tu snagu, jednostavno ne trebate koristiti. Pa je tako snaga Jane dovela do noge koja ima zglobove, koju može savinuti. Ovo su njezini prvi koraci s novom protezom. Leđa su joj iskrivljena jer je do prvog razreda samo skakutala na jednoj nozi, a i kada je dobila cijevu umjesto proteze, dodatno joj je iskrivilo držanje. Sada tek uči kako pravilno hodati u protezi Made in Croatia, napravljenoj po njezinoj mjeri. I mi smo napravili tako da u principu ovo može idući 4 godine koristiti kako raste. Nani, anatomija mogu jako. Carlo. Carlo, Carlo. Nani, anakuđa, kupema mogu jako. Daniel, na ovu mnjina najdva, Željko. Sad je ispalo dobro što Karl je u kolicima i onda mi imamo kuću prilagođenu.
I to sad nema problema, znači, djeca imaju polonu kod nas, lijepo imaju. Sve je prilagođeno da mogu doći u gosti. Tako da. Dobar je plan. Eh da, jedino ga je toga strah. Da Ivana ne kaže, svi ostaju. Ali nemojte da vas zavara njegovo ozbiljno lice. On ima plan. Uz pomoć bilo koga tko se želi priključiti i osigurati im obrazovanje kako bi jedan dan bili, kako kaže, kompletni ljudi koji mogu pomagati svojoj zajednici svojim znanjem. Jeremiah, uvedom na taga kuva nani? Askari. Askari kuva. Na, Josefa? Rubani. A? Rubani. Rubani. Rubani na njini sad. Pilot. Želje su iste, samo mogućnosti nisu. I onda ovaj, sad kad ima dvije iste noge, to je predivno. Jer dječji snovi isti su diljem svijeta. Samo neki nikada ne dobiju priliku ih ostvariti. Protiv toga se 12 godina bori Framiro, a Ivana i Karl tek započinju priču o kojoj će se još sigurno pričati. Njezina želja da dobije nogu je ispunjena, a njihova da je upoznaju tek će se dogoditi. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.